mojim dolaskom u Ministarstvo poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva smo uveli jednu transparentnost u podjeli poticaja, značajno smo poticaje povećali, ali na neke stvari mi ne možemo utjecati. Na plaćanje poticaja u poljoprivredi, ministar poljoprivrede nema utjecaja, ja da imam utjecaja, ti poticaji bi se isplaćivali na mjesečnoj razini kao što se isplaćuju plaće državnih službenika. Tome u prilog sam ja uveo da se i mlijeko obračunava svaki mjesec kako bi svaki mjesec moglo biti isplaćeno, ali nažalost to nije bila praksa jer ministar financija smatra da ga trebaju financirati poljoprivredni proizvođači, a ne financijske institucije i tu imamo potpuno oprečne stavove. Ja smatram da financijske institucije trebaju financirati naš proračun, a ne nikako poljoprivredni proizvođači. Što se tiče suglasnosti odbora za poljoprivredu, oni su tražili da daju suglasnost na program poticaja. Mi smo to predvidjeli u zakonu o izvršenju proračuna. Ne želimo ništa raditi suprotno želji i volji odbora za poljoprivredu, ali smatram da je krajnji rok da daju suglasnost jer je prošlo više od 50 dana od zakonom propisanog roka kad smo trebali imati usvojen program poticaja. Razumijem poljoprivredne proizvođače, oni samo ako dan okasne sa svojim zahtjevom za poticaje, sukladno zakonu ti poticaji im ne budu isplaćeni. A kad vlada ili odbori parlamenta kasne i 50 i 60 više i više dana, nema nikakvih posljedica.